vi ste sretni s idejom da uđete u neku regiju pa da vam Osijek bude centar? Pa ja sam vas htio primijetiti da ovdje u studiju, ispričavam se ako griješim, znači gospodin Komadina iz Rijeke, gospodin Koprić iz Zagreba, evo, gospodin Salapić iz Osijeka, vi ste tu, vjerojatno živite također u Zagrebu. I realno... Hvala vam Dalmatinec. Ne, bez da se itko naljuti, vrlo malo znate što se događa zapravo u malim sredinama. Htjeli vi to priznat ili ne? Ja živim na selu, ako mogu dodati nešto. Odlično. Dobro. Ja ponovo kažem, ja živim za dan... I vi živite na selu? Evo, volio bi da HDSSB, recimo, koji se zalaže za regionalizaciju... Ja sam u Bizovcu, isto na selu. Zalaže se za regionalizaciju Slavonije, da kaže da će administrativni centar Slavonije biti u Virovitici. To bi volio čut, onda bi bila ista situacija kao sa IDS-om. Administrativni centar Slavonije u Virovitici. Zašto ne bi bio u Virovitici? Misli regije, rekao je regije. Ono što se kaže da ne treba. Zašto ne? Jer opet vam kažem. Ko bi bio župan, odnosno gazda tamo? Vrlo bitno. Uopće, potpuno nebitno. Naši građani gube. Ja znam da sad kad nekom kažemo da je, ne znam, naša županija izgubila Carinu, vama to ništa ne znači. Pitajte tvrtku... Kako je izgubila? Pa to je državna služba. Pa ne možete vi izgubiti nešto što nije vaše. Pitajte tvrtku Twin ili Šećeranu koliko imaju više troškova, koliko su manje konkurentni, zato što carine robu u Varaždinu ili negdje dalje. To vi ne osjetite u ovim sredinama velikim. I nikad ne gubite ništa i ne razumijete, uz dužno poštovanje prema svima, šta građani u tim malim sredinama, odnosno manjim, a to je 60% stanovništva ove države, i u ruralnim područjima, i Virovitica i Slatina, ruralno područje i Bizovac, šta gube sa tim? Opet kažem, broj nije bitan, ali na ovaj način se država apsolutno centralizira. Kroz državne funkcije, kroz smanjenje ovlasti lokalne i regionalne samouprave ili kroz smanjenje financija. Mi smo poslije Grčke najviše centralizirana država u Europi.